Kad nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost. Otpor postaje dužnost! Svibanj 2015. pred odvjetničkim uredom Marijana Hanžekovića. Prosvjed male skupine aktivista Radničke fronte. Protiv milijuna koje zarađuje od ovrha, protiv njegovog ulaska u vlasništvo nad medijima. No bila je to tek kamilica u odnosu na novi saziv Sabora. U samo 3 dana nekoliko ga je zastupnika prozvalo za medijski reket. Naš problem je gospodin Marijan Hanžeković, mason 33. stupnja, koji je prodao dušu vragu i koji putem svoje odvratne žute štampe Jutarnjeg lista napada i vrijeđa sve one koji se suprotstave njegovom modelu ovrha, odnosno lišavanja građana života i isisavanja životne energije iz njih. U javnom se klinču Hanžeković našao i sa zastupnicima Mosta nakon što su pokrenuli zakonski prijedlog da njegov ured više ne obavlja ovrhe za HRT. Sasvim je jasno zašto su određeni udari medijski na Most putem Jutarnjeg lista, izdanje Hanza Medije, ali mi od toga nećemo odustati. Marijan Hanžeković rođen je 1952. u Zagrebu, sin je utjecajnog oca, također Marijana, koji je bio tajnik šefa HSS-a Vlatka Mačeka i zbog toga završio u Jasenovcu i Lepoglavi, pa pobjegao u partizane, a početkom 90-ih na poziv Franje Tuđmana postao ministar financija. Imućan i moćan, dva su epiteta koja se uz Hanžekovića najčešće vezuju. Predsjednik odvjetničke komore Robert Travaš desetljećima je njegov prijatelj, vidi ga drugčije od slike koja je o njemu stvorena. Ono što o Marijanu mogu reći, to je da je vrlo duhovit čovjek, da se zna šaliti na svoj račun što odmah kazuje nešto o čovjeku, da je vrlo zabavan i nikad nas s tim neće biti dosadno u nijednom društvu. Društvo, ono hrvatsko, uglavnom ga percipira kao negativca. Te je činjenice, kaže Travaš, Hanžeković itekako svjestan. Nikom nije ugodno da ima takav jedan oddio, a velima čovjeka se uopće ne poznaje, nego ga se cijeni kroz neke stvari koje se i pogrešno procjenjuje. Ne smijete poistovjećivati stranku i odvjetnika. Odvjetnik samo radi svoj posao za stranku. Moje osobno mišljenje da mu to teško pada, ali da to vješto prikriva, da je stvorio svoj sustav obrane protiv takvih napada. Iako se nagađa da je najviše zaradio u samo jednoj transakciji, prodaji suvlasničkog udjela u kartičarskoj kući Diners, siguran i stalan prihod donosile su mu ovrhe, koje je njegov golemi odvjetnički ured provodio za velike tvrtke. S rastom broja zaduženih i blokiranih, rasla je i popularnost političkih opcija koje su ga prozivale kao gulikođu najsiromašnijih. Posebno se to vidjelo u posljednje 2 predizborne kampanje. Ovrhe su definitivno u tim predizbornim kampanjama isplivali kao jedan od najvećih problema. Kada kažete ovrha, tada govorite Hanžeković. Hanžeković je upravo taj, on je kralj ovrha. Od prve polovine 90-ih, kad je izabran za predsjednika odvjetničke komore, širio je mrežu utjecaja, od umjetnosti i biznisa do sporta i politike. Strastveni kolekcionar slika, ozbiljan ulagač u investicijske fondove i farmaceutsku industriju, član predsjedništva HSLS-a, predsjednik košarkaškog, zatim i jedriličarskog saveza. Niška regata je uz Mrdulju jedna od najvećih regata na Jadranu. Imamo sjajno vrijeme, bit će dovoljno vjetra i bure i veselim se da ima toliko brodova danas. Uz brojne poslove potkraj 2014. ulazi i u onaj medijski. Od Ninoslava Pavića preuzima Europa Press Holding, opterećen velikim dugovima. Prema Pavićevim tvrdnjama, Hanžeković je izigrao dogovor o posudbi 45 milijuna kuna za podmirenje duga banci. Kako je to bilo na njegovoj firmi, njegova firma je platila tih 45 milijuna, kad se to sve završilo i kad je pravomoćna kad je predstečajna nagodba postala pravomoćna, on jednostavno se upiše i kaže tuži me. Dva se medijska moćnika oko vlasništva sudski spore, Hanžeković je u međuvremenu EPH preimenovao u Hanza Mediju. Navodno je postojao ta nekakav džentlmenski sporazum između njih dvojice, prema kojem je Hanžeković trebao davati novac, a Pavić je trebao nastaviti voditi medijski biznis. I sad prema onome što vidimo od jednog i drugoga trebalo bi procijeniti ko govori istinu, odnosno ko je bliže istini. Pavić tvrdi da ga je prevario, Hanžeković tvrdi da tako nešto nije ni postojalo.
Otkad je ušao u medije, postavlja se pitanje može li Hanžeković pomiriti interese poštenog novinarstva i svojih klijenata, posebno nakon uplate 15 milijuna kuna jamčevine za izlazak iz pritvora Milana Bandića, koji o tome nerado govori. Razumijem vašu znatiželju, ali vi razumijete mene. Evo, ja vas molim kod dragog Boga. Novinar Čimić godinama prati Hanžekovićeve poslovne aktivnosti i tvrdi da se njegov utjecaj na uređivanje Jutarnjeg lista itekako vidi. Primjerice na slučaju Zdravka Mamića, Hanžekovićev odvjetnički ured vodi privatizaciju Dinama, a on sam godinama sjedi u klupskim tijelima. Nakon što je Hanžeković preuzeo prije svega Jutarnji list, kada govorim o EPH, je izašao nakon samo par dana na naslovnici upravo Zdravko Mamić na 4 stranice u kojem je Zdravko Mamić opisan kao jedan od vizionara, a znamo da Mamić godinama nije pričao za Jutarnji list. Intrige oko Hanžekovića pojačava i njegov aktivan rad u masonskoj loži Hrvatske. U časopisu hrvatskih masona Kutnik pojavljuje se kao veliki rizničar. Poštovani gledatelji, dobar dan. Gost emisije Nedjeljom u 2, odvjetnik Marijan Hanžeković. Gospodine Hanžekoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Imate novce, ali vas ne vole. Kakva je to kombinacija? Pa ne znam, znate, ugodno je kad se ne morate nikom dopasti. Mislim da je dosta teško ako se svaki dan morate nekom dopadati. Ono što je važno, a to je da je čovjek pomiren sam sa sobom i da je uvjeren da ono što radi da je ispravno, dobro i korektno. Vaš prijatelj i kolega kaže da je na neki način ovo što sada govorite vaša zaštita, a da ipak u sebi priželjkujete malo bolju medijsku sliku u javnosti. Pa svako od nas voli da ga se voli, ne. Posebno bi mi bilo drago da me žene vole, ne, to bi me veselo. Ne mogu sve voliti, može vas voliti 1, 2, 3, ne znam koliko daleko ćete doći. Što se tiče onoga što smo vidjeli u prilogu na početku ovrhe, krenimo odmah na to pitanje. One su velik dio vašeg odvjetničkog prihoda. Most vam taj dio prihoda namjerava izbiti iz ruku. Vi ste se oglasili kratko, ovdje možete i malo dulje. 4700 odvjetnika radi ovrhe. Svi rade ovrhe. To je završetak odvjetničkog posla. I nijedan odvjetnik, uključujući mene, se nije mogao obogatiti na ovrhama, vjerujte. Ili kako sam se samo ja uspio obogatiti na ovrhama, a ostalih 4700 odvjetnika nije. Ako želite, vjerojatno ćemo o tome najviše govoriti o ovrhama na HRT-u, pa možemo to sasvim jasno raščlaniti da ljudi razumiju o čemu se radi. Može. Evo za početak predlažem, došao sam u posjet dva postupka ovrha, pa ćemo ih pogledati otprilike u praksi kako to izgleda. Prvi je recimo na dug od 466 kuna, radi se konkretno o Čistoći, drugi primjer će biti o HRT-u. Na 466 kuna vi kao onaj koji vodi postupak ovrhe odmah u startu imate 150 kuna zarade, da tako kažem. Nakon toga vaša zarada može ići sve negdje do 565 kuna. Onaj koji još zarađuje je država. Država tu na konkretnom primjeru, dakle mi baš imamo konkretan primjer imena i prezimena, zarađuje 323 kune. E sad, ono što je problem. Problem je taj što onaj koji bi trebao platiti dug sa tih 466 kuna, njegov dug će prema vama, prema državi, narasti na 1354 kune ako on to ne plati odmah. Sad se postavlja pitanje, prvo pitanje, da li Hanžeković previše zarađuje. Ovdje vidimo na postupku jedne ovrhe da možete zaraditi 565 kuna. I drugo pitanje, da, ako dođe u drugi stupanj, da tako kažem. I drugo pitanje je tih 1350 kuna, je li to u srazmjeru s onim što je čovjek dužan? Ja predlažem zapravo jedan puno bolji postupak. Da ne košta nikoga ništa. To jest da se na vrijeme plati vodovod ili da se na vrijeme plati pretplata. Onda nema nikakvog troška. Otprilike je 1/3 bilježniku, 1/3 državi, 1/3 odvjetniku, to su otprilike u strukturi troškova. Troškovi samo što
treba posebno naglasiti da zastupajući HRT ili zastupajući druge velike klijente, odvjetnik mora naplatiti u cijelosti i glavnicu i trošak i kamate. Sve to dobija njegov klijent. Onda meni HRT nakon što je sve to dobio, nakon 2-3 mjeseca pošalje moj honorar, zadržavajući inače kamatu na moj trošak. Ono što bilježnik u cijelosti uvijek naplati svoj rad. Država uvijek sve svoje dobije. Odvjetnik nikada preko 60% ne naplati od onog što je moguće. Znači on je jedini rizičan što će naplatiti i ono što je dodatno važno naglasiti, on je besplatan. Usluga odvjetnika za HRT, za Vodova, za bilo kog druga je potpuno besplatna. Nije za krajnji korisnika. Znam, ali krajnji, znate, vi krivo parkirate, pa vam digne pauk auto. Pa sad, jel to treba koštati 600, 800? Spomenuli ste ovdje primjer HRT-a, a ajmo konkretno na taj primjer također imamo. A ja bih vas samo do kraja još recimo, znate koliko ljudi radi na ovrhama HRT-a? Znam, jer sam se upoznao sa tim podatkom. Tako 76 ljudi u Zagrebu u mojoj kancelariji, 5 u Osijeku i 5 u Splitu. A ja sam jedan od 5 ureda koji zastupa HRT. Što se tiče ovrha za HTV, primjer sljedeći. Samo da vam... Dozvolite, samo ću reći primjer, pa vi onda komentirajte dalje. Primjer sljedeći. Netko je dužan 480 kuna za pristojbu. Na tu pristojbu, ako je dakle ne plati, Hanžeković odmah zaradi 150 kuna. To je slično kao i u prošlom primjeru. Kao i u prošlom primjeru, slična je zarada i u drugom stupnju ako se ogluši na vaš poziv da plati to sve. Dakle, vi ćete zaraditi negdje oko 525 kuna, država i javni bilježnici u ovom slučaju zarađuju 285. Ja vam ponovno postavljam isto pitanje. Je li vaša zarada prevelika i da li u ovom slučaju onaj koji je ovršenik previše plaća? Na kraju krajeva, on od 480 kuna duga dođe na 1300 kuna duga. Kakvog to smisla ima? Prvo, ja to tako ne zarađujem, jer ja, odnosno to sam vam počeo pričati, postoje ozbiljni troškovi. Primjera radi, da ne bi bilo nikakvih tajni, 14. je kancelarija od HRT-a uprihodovala 12.761.259 kuna. Troškovi, znači zaposlenih koji su to radili, i kancelarija, jer u Dubrovniku, Korčuli i tak dalje se mora angažirati kancelarije i tak dalje, su vam 80% na taj iznos. Znači, ono što je ostalo vam je 2.552.251 kuna. Ako to stavite po zaposlenom, koliko je on zaradio kancelariji, odnosno bruto, jer na to se još plaća porez, po osobi, to vam ispada 29.677 kuna. 2012. u intervjuu Saši Paparelli, koji je razgovarao s vama baš o ovoj temi, rekli ste da su pola vaših prihoda od ovrha koje radite za Hrvatsku radioteleviziju, za holding i za, ako se ne varam, HEP. Priznali ste da je pola vaš, ovdje tvrdite da su vam mali prihodi. Ne, znate, prihod je jedno, koliko sad govorimo o zaradi. Prihod u dobit, meni je sve jasno. To je velika razlika. Uvijek, nažalost, kad imate takav posao gdje morate pokriti cijelu Hrvatsku, gdje morate pokriti apsolutno sve sudove, bilo bi sjajno da po svakoj ovrhi se može zaraditi 500 kuna, staviti u džep i da vam je to zarada. Ja vam objašnjavam nešto sasvim drugo. Ja govorim o prihodima. Ja sam došao do podatka da vi mjesečno, vaš odvjetnički ured, zaradite, dakle govorimo o prihodu, ne o dobiti, od 800.000 do 1.000.000 kuna u poslu s HTV-om. Da. I upravo o tom pričam. Da kada platim zaposlene, 86 ljudi koji radi kod mene, 5 u Splitu, 5 u Osijeku i 76 u Zagrebu, kada platim kancelarije koje moram angažirati da pristupaju na parnice i tako dalje, ostane, to je otprilike 80% od prihoda, 80% ostaje kao bruto zarada. Bruto zaradu, kad podijelim po zaposlenom, mi ispada ispod 30.000 kuna za godinu dana.
Možemo i ovako, ako je 12 milijuna kuna prihod godišnje, 80% od 12 milijuna kuna, recimo da 1.600.000 kuna vi zaradite godišnje u poslu s HTV-om, tako vi kažete? Da. To je... Ne, 2.500.000. Eto, ja sam još bio konzervativan u procjeni. I ono što vas ja opet pitam, nije li to previše? Ja znam da vama zakon to dozvoljava i odvjetničke tarife, ali opet se pitanje postavlja. Krajnji korisnik za 480 kuna plati u drugom stupnju, ja ga nazivam drugi stupanj, može platiti i 1.300 kuna. Kakvog to smisla ima? Ja bi sasvim to drugačije. Osim toga da vi zaradite 2.600 godišnje u poslu s HTV-om. Ja mislim prije svega da zarađuje HTV. Zarađuje HTV, to je činjenica. Prije svega HTV bez ovog rada 5 odvjetničkih društava izgubio bi jedan veliki prihod i vi ste iz toga plaćeni. HTV danas zbog ovog sustava naplate uredno se plaća, 95% pretplatnika uredno plaća. Ja sam čak dobio podatak 98. Ne, 3% ono što mi naplatimo, tako da dođe do 98. Znači 3% nikad se u cijelosti ne naplati. Dobro. Znači 3% su naplate putem ovrha, a 95% uredno. Da nema tih ovrha, vjerujte mi, to bi jako palo. S druge strane, ovdje ste govorili o činjenici da ste vi jedan od 5 odvjetničkih društava koji rade za HTV. Da. Ja se slažem da ovo pitanje ne bi trebalo biti vama upućeno, ali ako ću biti u prigodi razgovarati sa predsjednikom uprave ili sa ravnateljem HTV-a, onda bih volio to pitanje i njemu postaviti. Zašto ste vi jedan od tih 5? Zašto vas na HTV-u ne radi taj posao 30? Pa onda Hanžeković ne bi zarađivao toliko koliko zarađuje. Jeste li vi taj posao na HTV-u dobili preko političkih veza? Ja sam te posle izmislio. Kako ste ih izmislili? Ja sam došao Galiću i rekao da s obzirom kako je naplata tada bila vrlo loša, predložio mu, moja usluga je potpuno bila besplatna, jer kada je pravna služba HTV-a naplaćivala, onda je naplaćivala godišnje između 400 i 800.000 kuna. Danas nas 5 odvjetničkih ureda naplaćuje negdje 60-70 milijuna kuna HTV. To je posao koji svi outsourcaju. Sve banke vam to outsourcaju, sva osiguravajuća društva. Niko, jer ako HRT i HTV proba to sam raditi, najmanje 200, nikakvih 70-80, najmanje 200 ljudi mora zaposliti, toga košta najmanje 40 milijuna kuna i još mora opet odvjetnike angažirati po cijeloj Hrvatskoj da bi ga zastupali. A Most predlaže upravo da se to napravi. Što vi mislite s obzirom na političko stanje i raspoloženje u državi trenutačno, hoće li se to dogoditi i hoće li vama taj veliki izvor prihoda biti izbijen iz ruku? Prvo, ja to ne bi rekao da se meni bilo šta izbija. Kancelarija je toliko stabilna, jaka i ne živi niti smo se obogatili, niti živimo od ovrha. To nijedna kancelarija od toga ne može živjeti. Ajmo zbrojiti. Vi kažete 2006. godišnji prihod oko 2,5 milijuna kuna, to je 10 godina, za 10 godina 25 milijuna kuna dobiti. Obogatili ste se. 2006. kad krenete, 2000, recimo kad si je krenulo to, prvo sam dobio 60.000 predmeta od koja je 15 bilo upotrebljivih, 45 je bilo potpuno neupotrebljivih. Jer je takva bila evidencija. Da bi HRT svoju evidenciju sredio, trebalo mu jedno 3 do 4 godine. Još uvijek ona nije idealna, ali je to tak trebalo. Ono što sam vas pitao, mislite li da će na kraju se dogoditi ono što predlaže Most? Pa gledajte, ono što predlaže Most prvo je protuustavno. Tu se 3 članka Ustava krše, ako hoćete, to ću vam... To neka Ustavni sud presuđuje. Recite, što mislite, hoće se to dogoditi ili ne? Gledajte, Most se mora svidjeti biračima. I ja ih razumijem, oni su novi u politici, ljudi ne vole plaćati, oni ih pozivaju da ne plaćaju, gospodin Bulj koji to predlaže, ja ga razumijem, ali on je 11 puta ovršen, od toga 9 puta je naplaćeno, 2 ovrhe su još u tijeku, što nije baš za preporuku da neko ko je saborski zastupnik ne poštuje hrvatske zakone, ali drugi saborski zastupnik poziva da se uopće ne
pokušaj kulture neplaćanja je potpuno meni neshvatljiv. I razmišljanje o tome da se nešto ne plati ili kako da oni neplatiše manje plate je potpuno iluzorno. Svaki pretplatnik HRT-a dobi 3 opomene prije ovrhe. A opomena mora ići u roku od godinu dana jer je inače zastara. Zastara je u roku godinu dana. Ono što mi niste odgovorili, ja znam da vi nećete rezati granu na kojoj sjedite, a trebaju li se smanjivati odvjetničke tarife u ovim predmetima? One već jesu 2014. nešto smanjene. Ja mislim da su mizerne, ako mene pitate. Kako onda toliko zarađujete ako su mizerne? Pa zato je strašno puno ljudi angažirano i jako puno se radi. I to rade stručni ljudi i kad podijelite, moja kancelarija ima 42 odvjetnika, 54 vježbenika, ukupno 170 zaposlenih, plus studenti koji rade na Ali budimo iskreni vi i ja, vi ste, ja sam pravnik, znam nešto o tim stvarima, savjetovao sam se sa kolegama odvjetnicima, oni kažu da je to čisto, upotrebit ću žargon, šprancerski posao, dakle da je špranca utjerivati ovrhe, ove o kojima ovdje konkretno govorimo. Danas vam je ovršni zakon, nažalost, kompliciraniji od zakona o parničnom postupku, što je nonsens. Jer zakon o ovrhama bi trebao biti jednostavan i efikasan, a naš nije. A ono što je meni neshvatljivo, da već nekoliko generacija vlasti kroz ovrhe pokušava napraviti socijalni mir, umjesto da se pospješe ovrhe, ali da se ljudi, oni koji su potrebiti, Hrvatska mora biti socijalna i socijalno osjetljiva država. Ali se to ne može rješavati kroz neplaćanje. Potpuno je neprihvatljivo da se razmišlja kako da se izbjegne naplata i da se prebaci ta težina socijalnog mira na vjerovnike, umjesto da se ljudima osiguraju plaće, da se osiguraju kroz proračun najsiromašnijima pomoć socijalna i tako dalje. Ta filozofija i ta politika da se ne plaća i da se kroz ovršni zakon radi nešto što je neprihvatljivo bilo gdje u pristojnom svijetu, dovodi do toga da je Hrvatska i investicijski neatraktivna. Vi ste dosta jaku medijsku mašineriju u Jutarnjem listu angažirali da bi opravdala smisao postojanja ovrha koje vi radite. Možete mi reći jedan članak? Hoću. Dajte mi, to me baš zanima. 19.10. 7 tekstova na 2 stranice. Molit ću kolege da ga puste, sad ćete vidjeti. Radi se o 7 tekstova od komentara različitih do vaše, ako se ne varam, priče kako Most nije u pravu, one kratke izjave. Ja sam samo rekao jednu i to N1, a ne svojim medijima, a u mojim novinama, odnosno ja zapravo ne mogu reći da je Hanza Media, ja sam u mojem vlasništvu, ali novinari potpuno samostalno pišu. Evo, zamolili ste me za primjer. Da. Ja ne vidim. Odavde, pazite, ovo su vam 2 stranice. Da. Svi tekstovi na te 2 stranice se tiču ovrha ili činjenice kako Most u ovrhama nije u pravu. Tekstova ima 7. Ti tekstovi govore nešto puno važnije. Ti tekstovi govore da Most nije zadovoljan pisanjem Hanza Media. Ne, ovo su tekstovi... Ne, to su tekstovi... Ovo su i tekstovi između ostalog i o ovrhama. I da se zato kreće na, pokušava vršiti pritisak na mene kao vlasnika Hanza Medije, zato što nisu zadovoljni sa pisanjem Hanza Medije. To je direktno, gledajte, ono što mislim da bi trebala biti tema našeg današnjeg razgovora. Da je to direktno pritisak i na Hanza Mediju i na HRT. Jer Most nije zadovoljan ni sa HRT-om, to su sasvim jasno rekli kada Petrov nije bio pozvan na sučeljavanje kad su bili Milanović i Plenković, i cijela njihova ideja je da pokušaju na ovaj način promijeniti pisanje Hanza Medije i da sjednu na vrat HRT-u. Ja ne kažem kako vi trebate pisati, ali kad imate 7 tekstova, dozvolite, kad imate 7 tekstova na 2 stranice, to je čak i mediju čiji ste vlasnik kontraproduktivno. Jer evo sad ste u poziciji da vas netko pita, to je kao da mi 15 minuta dnevnika posvetimo samo jednoj temi, razumijete? Nestaje tu priča.
Ova priča, prvo, ja nikada ni s jednim novinarom u Hanza Media nisam razgovarao što da piše. Vrlo često postoje članci s kojima se i mišljenja s kojima se ja ne slažem, ali ono što mislim da danas možete vidjeti u svim tiskovinama Hanza Media da postoje apsolutno različita mišljenja. Osim o ovrhama. Tu nisam našao ni jedno drugo mišljenje. Ne. Ima dosta tekstova, ovo je samo jedan primjer. Ovrhe su ovdje mehanizam Mosta kojim on misli da može pritisnuti vlasnika Hanza Medije da Hanza Media piše o Mostu lijepo. I to je suština. A isto tako želi stisnuti HRT. Izmisliti mu jedan trošak koji on sad nema i to mu je badava i smanjiti mu prihod. To je najlakši način. Znate, zakon o Hrvatskoj radioteleviziji u skladu sa europskim zakonima o javnim servisima, o javnim televizijama. Zašto je pristojba? Pristojba je zato što i BBC i sve druge javne televizije u Europi imaju pristojbu da ne bi bili financirani iz proračuna, da bi imali odmak od politike. Kod nas kako koja politička vlast dođe, mislite mu je mama ili tata ostavila HRT. I onda se radi što po ovoj kući radi. Kad govorite o Mostu, je li za vas prekomjerno granatiranje sljedeća situacija i nećemo više komentirati tekstove iz Hanza Media, kada jedan novinar u svom naslovu kaže ovo vidite vjerojatno i pročitate. Kaže, nikad u povijesti Hrvatske niti jedna grupa ljudi nije tako razarala državu i nikad se nikome to nije vratilo poput bumeranga kao što će njima. Ja se sad moram malo našaliti, pa vaš cijenjeni komentator Inoslav Bešker kaže jednom prigodom da Hrvatska nije nastala 1991. Pa je moje pitanje, pa zar ni Turci, recimo ni, ne znam, Ante Pavelić, nisu gori od Mosta? Ma gledajte, meni Most uopće ne smeta. Ovo što pišu o Mostu, gledajte, Most je godinu dana na vlasti. Novinari Hanza Medije, ne samo Hanza Medije, slobodno ocjenjuju što oni rade. Nikada ni s jednim novinarom nisam razgovarao ni o čemu što bi on trebao pisati. S urednicima? S urednicima generalno zanima me kakva je tiraža, zanima me kakva je remitenda, nikada o onom što se piše. Kako to? Prvo, jer ja sam odvjetnik i imam svoj posao, pa ja se ne bavim, postoji uprava u Hanza Mediji koja se bavi time. Drugo, što je to kontraproduktivno. Ja želim da Hanza Media u svojim tiskovinama ima potpuno, odnosno da ima sva mišljenja. I vi često možete vidjeti da na jednoj strani imate jedno mišljenje, na drugoj strani drugo. Ja sam rekao, često se to događa, osim u ovoj temi. Ali, kad govorite o... A o Mostu, znate, u Mostu vjerojatno ima i dobrih i pametnih ljudi, ja to ne dvojim. Kad govorite o Jutarnjem listu, kad govorite o Jutarnjem listu, je li on po vama za Nine Pavić otišao previše lijevo, pa ste ga na neki način poželjeli vratiti malo desno, odnosno u centar, pa je u tom smislu bila i zahvala na suradnji gospodinu Dežuloviću, recimo? Ovako, gospodin Dežulović je bio zaposlen u Jutarnjem listu, bio je honorarac u Slobodnoj Dalmaciji. Ja s gospodinom Dežulovićem, osim što sam se pozdravio, nikad nisam razgovarao, odnosno imali smo jedan kratki sastanak u Splitu kada je Slobodna Dalmacija kažnjena sa 250 ili 300.000 kuna jer je on napisao za neke ljude da su gnjide. I onda je on meni tada u Splitu rekao da to nije uvreda, da su to gnjide. Ja sam rekao, pa ako nije uvreda, odite u prvi kafić u Splitu, kažete nekom da je gnjida, pa me zanima je li uvreda ili ne. Tada je Slobodna Dalmacija gospodinu Dežuloviću otkazala njegov honorarni posao, a on je nakon toga, bez da mu je to iko tražio i htio, otkazao svoj radni odnos u Jutarnjem. Je li vam na neki način pao kamen sa srca u tom trenutku? Ne, zašto? Pa upravo se vraćam na ono pitanje. Mislite li da Jutarnji ipak treba ići malo desno u odnosu na ono što je nekad bio? Ja uopće ne mislim da se... Znate što je lijevo, što je desno, to je isto pitanje. Jeste li vi lijevo ili desno? Pa ja sam... Ne znam, ja sam građanin koji je patriota, ali ni lijevo ni desno, jer
vrlo često mislim da su lijevi pred desno, desni pred lijevo i da tu kod nas ni u jednoj partiji više nema nikakve logike. Niti ideologije. Ono što ja mislim da treba otvoriti prostor i za druge novinare koji drugačije misle. I tako u Jutarnjem mislim da sad ima niko od što vi mislite da su ljevičari i dalje pišu što hoće i kako hoće, ali ima i drugih mišljenja. I mislim da je to pravi put. Otvorite druga mišljenja i kod primjera ovrha. Inače, kad govorite o Jutarnjem listu, je li Jutarnji list na neki način, s obzirom na predstečajnu nagodbu, trbuhozborac bankarskog sektora? Pitanje temeljim na činjenici da je Hanza Media dosta velike novce dužna bankama. Mi nismo glasnogovornik nikog. Ono što sam ponosan, mislim da imamo sjajne gospodarske novinare, pritom mislim na Gojka Drljaču, na Marka Biočinu, na Vresnika, na Šonje i tako dalje, i mislim da smo relevantni u svim gospodarskim temama i da ne možete nigdje bolje prikaze naći od onog što se sada piše u Jutarnjem. A kojim čudom se događa da recimo na stranicama Jutarnjeg su najglasniji prosvjedi protiv pokušaja, odnosno na kraju to je u zakonski prijedlog uobličeno, da dužnici u švicarcima ne plaćaju na način na koji su prije plaćali. Dakle, vi ste imali izrazito negativističke tekstove o tome kroz pero recimo Gojka Drljače. Moje pitanje je da li se na taj način dodvoravate bankarskom sektoru? Ne dodvoravamo se, nego pišemo ono što, odnosno gospodin Drljača piše ono što misli. Jer cijela ta priča sa švicarcima, kako je SDP 3 godine spavao, nije ništa radio, onda pred izbore počeo raditi nekakve populističke priče. Pa i tako ova priča sa švicarcima koja se trebala puno prije i na drugi način, onako kako je gospodin Rohatinski to predlagao, 4 godine prije raditi, onda su oni napravili nešto što, bojim se, ako se ne dogovori s bankama, da će nas to koštati. Kad govorimo o bankama, je li isto to, tako, dozvolite, je li to što se tiče predstečajne nagodbe i cijelog tog duga u koji ste vi ušli, na neki način veliko opterećenje za vas? Kako vraćate dugove? S obzirom da su veliki, a prema izvještajima EPH je prošle godine poslovao s gubitkom. Da. Ali gledajte, ja sam jako ponosan na rezultate koje Hanza Media radi. Mi smo u odnosu na 15. godinu, mi ove godine očekujemo mi svake godine moramo platiti 308 milijuna kuna vjerovnicima. Jer predstečaj je zapravo stečaj. Prema tome mi 308 milijuna kuna što uredno radimo. Sad je samo pitanje odakle dajete te novce. To nisu novci od prihoda EPH, ili EPH je u gubicima, odnosno Hanza Media je prošle godine knjižila gubitak. Da, ali ove godine EBIT-u ima 233% veću. EBITDA je 233%, EBITDA je 627% veća, a rezultat poslovanja je 254% bolji nego 15. godine. Ove godine očekujemo 350 milijuna prometa. Imamo sada zaposlenih 785 u redovnom radnom. Koliko mislite da će biti dobiti? Pa mi ćemo uredno platiti 38 milijuna i bit ćemo više manje na pozitivnoj nuli, što smatram da je sjajan uspjeh. Dokle možete pokrivati dugove tolike kolike imate? Ako, recimo, vi kažete da ovdje niste objasnili što znači EBITDA, ali pretpostavimo o čemu se radi. To vam je porez to vam je dobit prije plaćanja poreza. Rukovodimo se činjenicama. Činjenice kažu da izdanja Hanza Medije ne stoje dobro. Ko vam to kaže? Recite vi, 10.000 ili manje od 10.000 Globus, oko 30.000 Jutarnji list, Gloria. Ovako, Globus je prešao 10.000, Jutarnji je negdje 42-43 u prosjeku u Hrvatskoj i to je najbolja tiraža, bolje od bilo kog drugog lista dnevnog. 24 sata. Oni vas dosta šišaju. Da, ali oni su, ako gledate, mi smo u odnosu na 2015. jedini koji smo stabilni i porasli 2 do 3%, svi su jako pali.
što je u ovim tiskovinama ogroman uspjeh. Mi smo u digitali imamo 11 portala i tu smo napravili velike skokove i to jako razvijamo, još ćemo razviti 3. Inače imamo ukupno 28 tiskanih izdanja. Jesu li neki od dioničara Hanza Medije, Franjo Luković i recimo Zdravko Mamić? Da li vi to znate? Ja znam pouzdano da niko osim mene i sada moje kćeri nije dioničar, odnosno udjeličar Hanza Medije. Gospodin Nino Pavić drži još 5% kojih neopravdano drži, tu smo na sudu i morat će ih predati KCV-u, ali 100% je vlasništvo moje. Odnosno i moje kćeri. Neću ulaziti u odnose vas i Nine Pavića, osim što ću vas pitati što mislite kako će to na sudu izgledati, jer se radi o velikim iznosima za koje on vas tuži, a i vi tužite njega. Dakle, to su obostrane tužbe u igri. Ja njega ne tužim, odnosno kada je prva uprava bila gospodin Samodol i gospodin Vrus, onda kad su vidjeli da 12,5 milijuna kuna koje gospodin Pavić sebi kao kredit isplatio kao privatnoj osobi i izbrisao iz knjiga, onda je zato podnesena kaznena prijava. Ja od gospodina Pavića apsolutno nikad ništa nisam kupio. Ja sam kupio od Hypo banke 90% i od KCV-a, to je tvrtka koja je kupila od Vaca 10%. Gospodin Nino Pavić je bio dužan svojih 5% predati Vacu, jer to bio uvjet. Vac kad je došao rekao da ne želi potpisati predstečajnu nagodbu zbog toga što u zadnjoj dokapitalizaciji od 12 milijuna eura gospodin Nino Pavić nije platio svojih 6 milijuna, već je to platio Vaci, zato je Vac rekao da to je tih 5% pripada njemu i odmah je to htio prodati. Nino Pavić u jednom intervjuu kaže da se, mislim da je intervju povodom one fotografije malo na jahti Malo Vitra, gdje se sa bivšim premijerom Ivom Sanaderom slikao, onda kaže da u principu prijateljuje s političarima, ali da nikada ne razgovara s njima o politici. Kakav je vaš odnos s političarima? Ne prijateljujem. Ne. Ja sam imao sreću da sam u svim režimima nepodoban, tako da to me zapravo na kraju uvijek činilo komotno. Kako bi se onda vaš odnos mogao nazvati s Milanom Bandićem, ako ste mu u jednom trenutku bili spremni jamčiti za njega velikim iznosom, a nije vam prijatelj? Tko to kome radi, a da mu nije prijatelj? Proces protiv gospodina Bandića je politički proces. I radi toga je jedan državni odvjetnik pao, pa je izabran drugi da bi se to provelo. Naš zakon o kaznenom postupku je potpuno neprimjeren. Što želite, samo digresija, što želite reći da je sadašnji državni odvjetnik doveden samo na tu poziciju da bi se obračunao s Milanom Bandićem? Pa mislim između ostalog. Imate dokaze kako za to? Nemam dokaze, ali znate, Zagreb je mali grad, znam da se cijelo vrijeme pričalo da se treba dignuti optužnica dok je bio Bajić državni odvjetnik protiv njega, on je rekao dajte mi dokaze, ja nemam ništa protiv. Vi kao odvjetnik znate da u procesu morate imati dokaze. Ovdje je dosta teška optužba na račun državnog odvjetnika izrečena, a dokaza nemate. A kada sam pogledao, jer sam u jednom periodu sudjelovao u obrani gospodina Bandića, to nije ni za prekršaj. Vi mene gledate u oči, ja vas gledam u oči, gledate u oči hrvatsku publiku. Što mislite, tko vam može povjerovati da tolike novce odgovorit samo dok postavim pitanje. Ja bi došao do jamstva. Tolike novce date za jednog čovjeka, a nije vam prijatelj, niti imate ikakve koristi od njega. Izvolite. Ovako, ja mislim da zakon o kaznenom postupku je potpuno nesrazmjeran, odnosno da nema ravnopravnosti oružja između obrane i državnog odvjetništva. I to je evidentno jer zapravo vrlo često ljudi završe u Remetincu, pa se onda najčešće završe u Remetincu oni za koje nema dokaze, pa se onda traže dokaze. Što je neprimjereno dok je bilo, dok se kazneni postupak vodio, dok je istražni sudac vodio, i onda je državno odvjetništvo bilo u boljoj poziciji, ali je danas to sasvim nesrazmjerno. Ja sam htio, gospodin Marić nije imao pojma da ću ja to dati. Ja sam htio sebi nešto dokazati. I to zapravo cijela priča nema veze s njim.
da onog trena kad ga izvadim iz Remetinca, da onda više nema predmeta. Je li vam on i na koji način vratio dug? Nije, niti on to može, niti to je, nema šanse. A bio je ovdje u emisiji prije godinu dana i rekao je da vam je dužan na ime toga 30 ili 40 tisuća kuna. Da, ne znam jeste gledali tu emisiju. Nisam gledao. Rekao je da vi ste imali kamate na kredit koji ste digli da biste njega izvukli iz pritvora. I da te kamate iznose 30 do 40 tisuća kuna i da će on to platiti u sljedeće 3 ili 4 mjeseca. Vidim da vi to sad prvi put čujete. Prvi put čujem, kredit je vraćen i nema nikakvog kredita. Ne. Niti vam je Bandić vratio ikakve kamate za to. Ali mi se potvrdilo ono što sam mislio. Da onog trena, jer znate, 15 milijuna za djela koja se njemu stavlja na tijelo je neprimjerena kaucija. Neprimjereno jamstvo. To jamstvo je bilo stavljeno da on ne mre van. I on je mislio kad su svi trebali izaći van da on uopće nije znao što radi. A ja sam htio dokazati zapravo najviše sebi da je cijela ta priča posložena na jedan potpuno neprimjereni način. Ko će vam povjerovati u ovo što govorite kad se zna da ste vi imali poslove sa Zagrebačkim holdingom? Ne znam kako danas stoje stvari, da li radite za Zagrebački holding, a zna se tko daje poslove u Zagrebačkom holdingu. Ja zastupam Zagrebački holding, ja i još 64 odvjetnika. Imate korist od rada za Zagrebački holding? Dobro, ali mene malo jedna stvar zbunjuje. Vi bi cijelo vrijeme htjeli da ja radim bez dobiti. Htjeli bi da ne zarađujem i užasno ste uzrujani ako negdje radim i ne daj Bože nešto zaradim. Ne znam bez čega očekavate da sam užasno uzrojan, ja vam samo postavljam logička pitanja. Zanima me jer ako 86 ljudi zastupa HRT i onda je na kraju zarada 2,5 milijuna, pa vi mislite da sam se od toga obogatio. Nisam se od toga obogatio, niti kancelarija o tome ovisi. Ovdje smo razgovarali o Milanu Bandiću i o vraćanju nekih dugova možebitnih, dakle, i sami ste rekli 15 milijuna kuna da biste sebi nešto dokazali. Zašto si na nekim sitnijim ljudima i manje važnim ljudima niste dokazivali takve stvari, a ne na Milanu Bandiću? Pa nije to, znate, ti mali, ja sam socijalno vrlo osjetljiv. Nije ovdje ni vrijeme ni mjesto da pričam što sve radim. Ali si mogu dopustiti da i pomažem da budem socijalno osjetljiv, a ovdje se radilo o političkom procesu i dan danas mislim da je politički proces. Ja ne znam da li postoje neke druge ozbiljne optužnice, ali ovo što se sad stavlja Milanu Bandiću na teret je... Što? Mislim politički proces, što nije dobro za društvo. Dakle, trenutno je u Hrvatskoj na vlasti HDZ i Most. Pretpostavka bi onda bila da HDZ i Most rade nešto politički u glavi Milanu Bandiću. Ima li to smisla kad se zna da je on u koaliciji u Zagrebu sa HDZ-om? Gledajte... Ima li to logike neke? Ja o našoj politici mislim vrlo loše. I ne razlikujem, znate, mislim da se stranke puno razlikuju. Most je došao na političku scenu, mislim da tamo ima vjerojatno i dobrih i pametnih ljudi i tako dalje, ali prvo što je počeo raditi je pokušavao staviti pod sebe medije jer nije zadovoljan kako mediji pišu o njemu. Dobro, to ste već rekli. Ja sam vas pitao konkretno za temu o Milanu Bandiću smo razgovarali. Međutim, ajmo na druge teme. Ono čega se nismo dotaknuli u ovoj emisiji, a ostavljamo za zadnju četvrtinu, je i vaša biografija. U uvodnom prilogu nešto smo vidjeli, dosta je, da tako kažem, zanimljiva, pa ću ja samo neke stvari ponoviti, a to je da je vaš otac Marijan bio tajnik Vlatka Mačeka, završio u Jasenovcu, pa u Lepoglavi, pa na kraju pobjegao u Partizani. Vaš stric, je tako, Boris Hanžeković, je ubijen u Jasenovcu. Je ubijen u Jasenovcu. Vaš djed je završio u Staroj Gradišci zbog toga... Kao mason. Kao mason. Pretpostavilo bi se ljevičarski background. Međutim, nakon rata, nakon Drugog svjetskog rata, taj ljevičarski background više nije bio u igri. Vi se rađate 1952. Svađate se s ocem, ja to sad malo preskačem, i upuštate se u samostalne biznise, pokrećete negdje početkom 70-ih odvjetničku kancelariju. Kako vam ide? Kancelarija? Da.
Pa kancelarija sada ide dobro. Ne, tada, 70-ih, kad ste počeli. 70-ih godina nikako. Ja sam od 78. kad sam otvorio svoju kancelariju do 82. treće nisam mogao nijednu tvrtku zastupati jer sam imao kao nacionalist etiketu jer sam bio u Maspoku sa Budišom i tek negdje 83. se to malo jenjava. Kada zarađujete prvi milijun, da tako kažem? Pa, ne znam, znate, prvi milijun na računu, ne znam kad sam. Je li to bilo još u socijalizmu? Nije. Nije? Nije. U socijalizmu, prvi milijun čega? Maraka, recimo. No ne, to je bilo sasvim u ono vrijeme daleko. Kancelarija koju sam onda napravio bila je respektabilna do rata. I od tad sam 280-90 raznih stranih firmi zastupao. I onda je došao rat i onda se samo faksovi dolazili, obustavi ovo, obustavi ono i praktički u ratu je kancelarija potpuno nestala. Tako da sam iz početka morao u ratu i nakon rata graditi jer je ja mislim da zapravo odvjetnici dijele sudbinu društva u kojem žive, tako da... Je li to na neki način sarkastično s vaše strane kad to kažete? Ne, nije. Kad to kaže kralj ovrha, Marijan Hanžeković? Znate, to da dijele sudbinu građana. Da. Oni koji gledaju ovu emisiju, ajmo reći da ih je sigurno jedno 50-60%, oni koji žive od 5 do 6.000 kuna mjesečnih primanja. Je, ali znate, ja svaki mjesec moram osigurati plaće u kancelariji za otprilike 200 ljudi. Koliko imate ljudi u kancelariji? 170 u redovnom radnom odnosu i 25-30 studenata koji manipuliraju sa spisima. Donose, odnose, traže i tako dalje. I 785 u redovnom radnom odnosu, to vam je u Hanza Mediji i 398 honoraraca. Znate što vas nisam pitao za Hanza Mediju? Hoćete li možda prodavati odjele u Hanza Mediji? Ili imate? Ne. I još jedno pitanje. Najavili ste prilikom dolaska da nećete smanjivati plaće. Ove godine su smanjene plaće u Jutarnjem listu za 5% u 7. mjesecu, ako se ne varam. Gledajte, detalje o tome zna uprava i uprava s tim. Uprava mora osigurati plaće. Ono što sa ponosom mogu reći da u ovoj situaciji kako to izgleda, nijedna plaća, nijedan honorar nije kasnio ni pol minute. Ako je plaća u nedjelju, svi dobiju petak. Prema tome, to je jedna velika društvena odgovornost i na nju sam ponosan, jer mislim da svi zaposleni mogu osjetiti sigurnost i da se brine o tome da oni dobe svoja primanja na vrijeme. Što se tiče drugih dijelova vaše biografije, zanimljivosti su vezane uz činjenicu da ste član Trilaterale. Pa možete li pojasniti o čemu se radi? To je obavijeno na neki način velom tajne, barem za one koji se ne žele informirati što je to. Član Trilaterale, koliko puta godišnje, s kim se sastajete i o čemu razgovarate? Nema tu ništa tenovito, sve vam je na internetu. Ko zanima Trilaterala može vidjeti o čem se raspravljalo, ko je bio, ko je član, prema tome tu nema apsolutno nikakve tajne. A to je grupa mislećih ljudi koji kad se sastanu raspravljaju o tome koji su problemi u svijetu i na koji način bi se ih eventualno moglo riješiti. Kako se postaje član Trilaterale? Vas neko pozove. A ko je vas pozvao? Gospodin Franjo Luković. On je još uvijek u Trilaterali? Je. Tko je još iz Hrvatske? Gospodin Tedeschi. Kolinda Grabar-Kitarović više nije? Ne, nije jasno, čim je postala predsjednica. Što možete reći o svojom članstvu u masonskoj loži? Od kada ste član i čime se masoni u Hrvatskoj bave? Slobodni zidari, to je zapravo, jer Freemasonry je na engleski, a slobodni zidari je hrvatski izraz. U Hrvatskoj imaju dugu tradiciju, familjarno. Moj pradjed koji je bio rektor Zagrebačkog sveučilišta i Julije Domaci koji je osnovao farmakološki fakultet je bio, moj djed je bio.
Slobodnozidarska ideja u 18. stoljeću je zapravo svrgnula feudalizam. Jer i Washington i Jefferson i Benjamin Franklin kada su pisali povelju o nezavisnosti, tad je prvi put napisano da se svi ljudi rađaju jednaki. To se zapravo tako misli, jer godinu dana prije 1785. kad se stvarala velika loža Hrvatske koju su osnovali grof Ivan Drašković i grof Nicki, isto su govorili o slobodi, o jednakosti i bratstvu. Što danas govorite? Kada na sastancima govorite li o jednakosti i bratstvu ili vas neke druge teme zanimaju? Pa znate, jednakost i bratstvo i danas mislite da je to ispunjena ideja. U socijalizmu su je zastupali, danas je više manje niko ne zastupa. O jednakosti i bratstvu se danas ne govori. Znate, ta ideja je cijelo vrijeme, naime, Francuska revolucija koja je isto pod slobodnozidarskim priči bila, je zapravo srušila feudalizam, a kod nas jako puno istaknutih ljudi jako puno dobro napravila. Jer recimo Andrija Štampar je organizirao u Hrvatskoj, odnosno Jugoslaviji, u to vrijeme najbolje zdravstveni sustav. Iza toga je iz fondova Rockefellerovih sagradio sve ove zgrade u Rockefellerovoj ulici i Domu zdravlja. To danas radite, to me zanima. Evo ja mogu citirati velikog majstora Dragana Kukavicu iz 2013. koji kaže: sanjam, imam veliku želju da slobodno zidarstvo afirmiramo kao dio znanstveno-istraživačke validacije naše povijesti, kulture, politike i ukupne misli na ovim prostorima, te da izučavamo slobodno zidarstvo u interakciji s društvenom zbiljom. Možete li prevesti ove njegove riječi? Što to znači? Pa to znači da na svakom sastanku neko iz svog domene ima neko predavanje i da zapravo se radi na neobrađenom kamenu. A neobrađen kamen to ste zapravo vi sami i da pokušate biti malo bolji čovjek nego što jeste. Ovdje me sad navodite na pitanje o Billu Gatesu, koji je poznati filantrop. Biste li vi recimo svoju sliku u javnosti poboljšali da se bavite javno tim poslom? Dakle, da poklanjate i to obznanjujete javnosti. Ili ne morate poklanjati, ne poklanja Bill Gates. Ali gledajte, kako vi znate da mi ne poklanjamo? Ne zna se. Pa znam, ali znate... Ja ne kažem da ne radite, nego konkretno je pitanje da to predstavite javnosti. Da, ali ja mislim da kad se s time hvalite, ideja je da se napravi dobro, da se s tim ne hvali. Znači, Gates onda po vama radi loš posao? Ne radi loš posao, ja se ne petljam što radi Gates, ali mislim da je puno nekako se više ukusa da se pomaže, da se s tim ne hvali. Kakva je vaša uloga u Dinamu? Treba li Dinamo privatizirati? Što je vaše mišljenje, član ste skupštine? Moja kancelarija je pravni dio napravila, a da li će se Dinamo privatizirati ili ne, to će odlučiti skupština. Da, ali pitam vas vaše mišljenje. Treba li se Dinamo privatizirati? Pa mislim da bi bilo dobro. Na koji način? Pa na način kako to zakon predviđa. Da svi članovi, svi navijači, svako ima pravo i mogućnost uplatiti dionice koliko hoće. Imate 5 redova, pa ja mislim da bi to bilo za Dinamo dobro. Jeste li prijatelj sa Zdravkom Mamićem? Ili dobar poznanik? Kako biste nazvali vaš odnos? Ja sam s njim dobar poznanik. Mi se ne idemo si na rođendane, ne posjećujemo se doma i ne slavimo na istim mjestima. Ali kad god se vidimo ja mislim da je Zdravko Mamić sam sebi najveći neprijatelj. Zbog čega? Pa zato je jako puno dobrog napravio, ali onda to na kraju kao krava repom baci, prolije to mlijeko, što mislim da dobro, to sam ja sve njemu rekao, tako da on to zna. Jeste li vi savjetovali Zdravka Mamića da se Dinamo ne pridržava zakona o sportu, posljednjih izmjena zakona o sportu, za koje je Hrvatski nogometni savez rekao da ne vrijedi za klubove prvoligaške, pa tako ni za Dinamo? Ma gledajte, Dinamo se, koliko ja znam, pridržava zakona o sportu. Ne znam u čem se ne pridržava. Konkretno u ovoj stvari koja se tiče donešenih izmjena i dopuna prošle godine, gdje
Dinamo slijedi naputke HNS-a i smatra se na neki način jednim od klubova koji se ne žele pridržavati. Ali dajte mi konkretno reći što to Dinamo radi u suprotnosti sa zakonom. A to znaju ljudi dobro koji su podnijeli tužbe, ako se ne varam. Ja ne znam. Znate, cijelo vrijeme vam je to jedna čudna priča. Ja poštujem i Hajduk i sve ono što se dešava u Hajduku i želim im puno sreće. Cijelo vrijeme oni mijenjaju zakon o športu. Ovo vrijeme Sanadera pa sada oni zapravo stalno tribina i navijači pokušavaju poboljšati rezultat na terenu, a to nije moguće. Dobro, legitimno je da žele promijeniti. Legitimno je, znate, ali ja iskreno ne znam što to Dinamo ne poštuje u zakonu o športu, to bi mi morali točno reći. Nažalost, o toj temi nemamo vremena dalje razgovarati, možda sam se previše zadržao na EPH i drugim temama, ali sa Zdravkom Mamićem kad dođe ovdje u emisiju možemo o tome. Ono što želim pitati, za kraj prije emisije, priupitao sam vas može li pitanje o zdravlju, mislim da se radi o indiskretnom pitanju, a rekli ste može, vaše zdravstveno stanje. Ja sam operiran od raka gušterače, izvađena mi je gušterača u cijelosti, slezena, žučna vrećica, dio crijeva i dio trbuha, želuca. Tako da spravo mogu reći da osjećam prazninu u sebi, ali ono što moram reći da sam užasno ponosan na hrvatske doktore, jer operiran sam od sjajnih kirurga i da nisam operiran u Hrvatskoj, vjerojatno u svijetu me ne bi operirali i umro bi. Kad sam bio MD Anderson u Houstonu, s obzirom da sam imao tumor veličine 10,5 cm, mirno su mi rekli da je operacija u Zagrebu sjajna, ali da me oni ne bi operirali. Kad sam pitao zašto, rekli su da oni po protokolu operiraju tumor do 4-5 maksimum centimetra, 10,5 ne, i da me ne bi operirali. Što su vam rekli naši liječnici nakon operacije? Vi ste u procesu kemoterapije, kakve su šanse za oporavak? Pa jasno da kažu da je sve sjajno. Kod raka gušterače 97% je da nećete preživjeti, 3% je da je. Moji obožavatelji diljem Hrvatske navijaju za ovih 97%, a ja za ovih 3%. Hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ono što još mogu najaviti, a to je petak, 11.11., 18.10, prvi program HTV-a, premijera 3. sezone Vjetra u kosi. Išli smo od Njemačke do Cresa. Mislim da smo napravili, neskromno mislim da smo napravili dobar posao. Dakle, petak 18.10 prije Dnevnika. Vidimo se naravno i sljedećeg tjedna za 7 dana u emisiji Nedjeljom u 2. A sada za kraj ide demanti na prošlotjedni istup Zrinke Paladino. Poštovani, obraćamo vam se u ime našeg klijenta društva VMD Standard d.o.o. povodom navoda gospođe Zrinke Paladino, zamjenice pročelnika Gradskog zavoda za zaštitu kulture i prirode, koje je iznijela u emisiji Nedjeljom u 2 emitirane na programu 30. listopada ove godine. Gospođa Paladino je izjavila da naš klijent namjerava graditi stambeno-poslovni objekt u gradskoj zoni u neposrednoj blizini parka Maksimir, koji će imati 4 nebodera visine 8 katova, premda se na tom gradskom području nalaze isključivo jednokatni stambeni objekti i stambeni objekti do 4 kata visine. Da se je protivila projektu radi očuvanja zelenila, budući da u tom projektu nije ostalo niti jedno stablo. Tim javno objavljenim informacijama iznesene su neistine u odnosu na našeg klijenta i njegov projekt. VMD je po pozivu grada Zagreba sudjelovao u izmjenama i dopunama GUP-a. Usvojenim izmjenama povećat će se kvaliteta zaštite javnog prostora, jer se u odnosu na raniji generalni urbanistički plan za istu lokaciju prenamjenjuje postojeća lokacija iz pretežno poslovne u pretežno stambenu. Smanjuje izgrađenost parcele sa 80 na 60%. Za razliku od ranijeg plana u kojem nije bilo predviđeno niti jedno stablo, a niti danas postoji na parceli, novim planom je smanjena površina 2 podzemne etaže za 2860 četvornih metara, a dodano je zelenilo sa 20%, dakle oko 1430 četvornih metara zelenila. Dodan je uvjet otvaranja parcele za javno korištenje, pješački prolaz, tako da parcela ne služi samo stanarima, već služi javnim potrebama građana. Dakle, upravo izmjenom GUP-a vodilo se računa o javnim potrebama grada i zelenilu, a nije se pogodovalo investitoru. Za VMD Standard d.o.o. punomoćnik Ante Župić, odvjetnik, odvjetničko društvo Župić i partneri d.o.o. Zagreb.